Danas imamo poseban povod za našu prvu konferenciju za medije. Naime, naša ekipa dobiva veliko pojačanje i možemo slobodno reći senzacionalan transfer za nogometne krugove ženskog nogometa Bosne i Hercegovine. U našu ekipu stiže Branka Bagarić, dosadašnja igračica ženskog nogometa kluba Tomislav. Više o samoj Branki kazat će vam trener Ivan Krešić. Dobro, prije svega pozdravio bih sve koji su danas došli na ovu pres konferenciju. Jedno se zahvaljujem svima. Ja sam iznimno sretan i zadovoljan što smo danas svi ovdje povodom ovog transfera. Dakle, mogu s ponosom biti zadovoljan i sretan jer je Branka Bagarić igračica koja je među top 3 igračice sigurno u BiH i šire potpisala za naš ženski nogometni klub Široki Brijeg. Što se tiče samog transfera i realizacije, dakle, tu smo vodili pregovore, nije baš bilo tako lako, obzirom da je Branka tražena od puno klubova na ovim područjima, ali ona izabrala iz svojih razloga i iz nekih naših ponuda najbolje okruženje, kako sam ja čuo, za Široki Brijeg. Više o Branki i o svemu ćete moći vidjeti na terenu, da ne bi ispala neka samo priča što se tiče nje i njezinih sposobnosti, dakle ona je vezni igrač, poluškic, što nama treba u ekipi i samim tim je to dimenzija više za naš klub, a evo nadam se i u svemu ostalom, ne samo u igračkom smislu, nego i u organizacijskom i u svakom drugom. Dobro je glasnogovornik rekao, dakle ovo je jedno u nizu od pojačanja, vidjet ćemo kad, šta i kako, međutim, sad bi se osvrnuo samo na dolazak Branke i da uživa s nama u Širokom Brijegu i želim joj kao trener ženskog nogometnog kluba Široki Brijeg srdačnu dobrodošlicu i uspješan rad sa našim djevojkama. Hvala treneru Kvesiću. Evo, sada će nam se predstaviti naše pojačanje. Branka, vjerujem da vas je iznenadio ovakav doček u Širokom Brijegu, s obzirom da se ovdje okupilo i nekoliko predstavnika medija. I evo, kada vidite ovo i kada čujete ovo što trener govori, što za vas predstavlja dolazak u Široki Brijeg? Dobar dan, najprije bih pozdravila sve prisutne. Široki Brijeg je velik klub, presretna sam što sam došla u klub kao što je Široki Brijeg. I naravno svaka cura želi doći Široki Brijeg, pa tako i ja. I nisam baš očekivala ovakav doček, ali hvala na sve. Hvala Branki. Branka, evo, prije pitanja zainteresiranih novinara, ja ću vam postaviti još jedno, dva pitanja. Poznajete li ekipu ženskog nogometnog kluba Široki Brijeg i njihove igračice s kojima ste uskoro bili svačionicu i igrati u istoj ekipi? Hoće vam biti teško se uklopiti? Pa nadam se da vam se ne bi teško uklopiti. Imali smo nekoliko međusobnih susreta i dosta poznajem cure. To su jako drage cure, kvalitetna ekipa, tako da vam se ne neće biti problem. Hvala, i evo još jedno pitanje, s obzirom da smo vas predstavili kao veliko pojačanje. Kakve su vaše ambicije u Širokom Brijegu i za buduću vašu karijeru? Ambicije su naravno velike, da se od sebe maksimalno da trenirati. Vidjela sam da su cure završile na drugom mjestu na tablici, tako da se nadam da smo ono u Premier ligu i to. Znači li to da Branka potajno najavljuje titulu sa Širokim Brijegom? Pa da ćemo se od sebe, tako da možemo sigurno da napadamo prvo mjesto. Hvala Branki, hvala našem treneru. Što se tiče službenog predstavljanja, to bi bilo to. Sad je za vas, kolege novinari, ako imate pitanja, izvolite. Branka, nekoliko riječi o dosadašnjoj karijeri, znači kad si počeo u kojoj godini, kako je to bilo, znam da si dao za prezentaciju, pa evo najkraće mi pitanje za Ivana, s obzirom da su već pripreme krenule, kako ide, kako se odvija, hoće li biti Branka jedino pojačanje ili će možda još biti neki promjene, su ostale
se iz jesenske pun sezone Zvezda očekuje, kakve su ambicije i što vas čeka do početka lige? Hvala je. Kao što ste rekli, dolazim iz Tomislav grada, igrala sam te dvije godine za ženski nogometni klub Tomislav. Tomislav je bilo jako lijepo. Imala sam nastupa za reprezentaciju za mlađe uzraste do 19 godina, reprezentaciju Bosne i Hercegovine. I imala sam jedan nastup za A reprezentaciju. Cura iz reprezentacije je također odlična i lijepo smo prihvatile, tako da je to bilo jedno lijepo iskustvo. Dobro, evo što se tiče dakle, pitanja, hvala na pitanju. Pripreme su evo, već u punom jeku, 3 tjedna priprema i za nas. Cure dobro rade, dakle, ja sam već kroz par nekih prijašnjih najavljivanja govorio kako smo imali nekih problema jer smo imali grip u ekipi. Dakle, par cura nije bilo na raspolaganju na početku, međutim kako kreće prvenstvo malo kasnije, mislim da ćemo to nadoknaditi, da neće biti problema oko toga. Cure su vrlo ozbiljne. Posebno kad su čule da dolazi još jedno novo pojačanje, dakle to samo ekipi daje jednu homogenost koja u svakom slučaju dobro se odražava na sve strukture. Dakle, cure su ozbiljne, rade, ne propuštaju treninge i uskoro očekuju ih u utakmice koje one jedva čekaju, isto kao i ja. I evo, jedva čekam isto tako i da se priključi Branka u slačionici. Što se tiče novih pojačanja, ja već sad mogu reći kako će na ljeto biti sigurno novih cura, a sad za sad, dakle, prelazni rok je do 17. ako se ne varam drugog, tako da može se dogoditi isto tako nešto, ali nisam 100% pa ne mogu sad obećavati ništa, tako da evo, još je sve otvoreno, ali cure su tu na raspolaganju, dakle sve, nije nijedna cura otišla, napustila klub, tako da imamo sve raspoložive snage za nastavak prvenstva, plus evo, veliko povećanje u Branki Bagarić. Hvala treneru, ili ima još pitanje za predsjednik Mamara? Evo ja ću pitati Ivana, pošto je najavio da su moguća još neka pojačanja. Pošto smatram da je već široki dovoljno dobar, šta je to krajnji cilj u ovoj ili u narednoj sezoni još bolje? Osim vjerojatno ulaska u Premier Ligu, ćemo tražiti još pojačanja. Cure koje znaju mene i moj odnos na treningu, znaju kako sam ja u nekim stvarima malo i stroži i po tom pitanju ću reći samo cilj Premier Liga je realan cilj naredne sezone. Sad vidjet ćemo hoće li to biti moguće, obzirom da imamo nekih i tehničkih poteškoća, ekipa Živinica koja je nova glavni konkurent je imala na početku sezone -6 bodova koji su bili oduzeti radi nekih problema u prošlom prvenstvu i ti su bodovi naknadno vraćeni, to nama komplicira situaciju. Ako se ti bodovi ne vrate ekipi Živinica, tada smo mi još uvijek u igri i možemo već sad razmišljati o Premier Ligi. Međutim, ne bi taj pritisak stavljao na svoje cure, na ekipu, radimo dobro, sve podređujemo Premier Ligi i od iduće godine ćemo pokušati, odnosno da ćemo sve od sebe, ja sam siguran da ćemo uspjeti u tome, ući taj veći dan. Što je naravno i cilj. Što se tiče same Premier Lige, o tom ću sigurno više govoriti kad se uđe u nju. Međutim, već sad mogu reći kako mi nije cilj ući u Premier Ligu pa se nalazi dole među zadnjim mjestima ili nešto tako. Dakle, biti ekipa koja će biti u vrhu Premier Lige sa visokim ambicijama, a ja se nadam ne kroz sad ovo kraće razdoblje, nekav dugoročni period da ćemo i dovesti Ligu prvaka na široki vijek. Evo. Ukoliko nema pitanja, evo... Kad se Branka pridružuje pripremama, kako će to organizirati? Branka dolazi već sutra na trening, gdje ću ja nju upoznat s curama. Obzirom da je tu, evo, vi već znate, naš Ivan Krstanović za mušku ekipu, njezin i rođak i sve, on će sad kroz ovo jedno vrijeme, ovaj period, dovoditi kad bude mogućnost na trening. Obzirom da je Branka u školi, Tomislav grad, odnosno ženski nogometni klub Tomislav izašao u susret i odrađivat će treninge s njima koliko god bude mogla, naravno kad bude mogla bit će s nama, utakmice će sve dolaziti, a od ljeta Branka će doći ovdje, znači tu će živjeti u Širokom Brijegu, imat će svoj smještaj i tako dalje, neke detalje još vezano za to i onda će ona biti tu prisutna svaki trening i tako ćemo funkcionirati što se tiče Branka. Hvala, ili ima još pitanja? Ukoliko
nema pitanja, ja ću sa jednom, vjerujem, zanimljivošću završiti ovu konferenciju za medije. Naime, ženski nogometni klub će na koncu ove sezone prirediti jedan spektakl za ljubitelje nogometa, pogotovo ženskog nogometa u širokom Brijegu. Naime, na Pecari će odigrati utakmicu sa ženskim nogometnim klubom Dinamo iz Zagreba, ali o tome će svakako biti informacija na vrijeme i više kad se približi ta utakmica. Hvala vam svima na dobrodošli i nastavite pratiti ženski nogometni klub Širokih Brijega. Hvala.